Cvijeta koji je nekako i vjesnik i proljeća i proljetni cvjetić. Ne treba puno. Dovoljne su šareni papir koji se kupi A4, obični A4 papir u boji. I što više boja imate, to ćete više boja tulipana napraviti. Važno je da imate zelenu koja je stabljika. I za to još morate imati štapić za ražnjiće, a sve drugo škare, ljepilo s kojim najviše volite raditi i krećete sa izradom. Za početak morate sve pripremiti veličinu i vrstu tulipana kakvog želite praviti, napravite prvo latice. Ja ih ovdje već imam izrađene. Znači, uzmete papir, napravite jedan oblik koji vas podsjeća i znate kako tulipan može izgledati. Znači, on je ovalnog oblika sa špicom gore i kad ga napravite, prorežete do jednog dijela malo manje od pola cvijeta. To je već jedna latica. Mogu vam pokazati kako to možete raditi. Znači, sad smo rekli sve što nam treba za izradu. Napravite prvi cvijet i onda radite... sad baš sam uzela žuti. Na veze. Cvijet gdje ćete napraviti što više latica i iskoristiti što bolje prostor na papiru. Znači, kad krenete raditi, možete odmah nekoliko latica izrezati, ili ćete jednu po jednu, ili ćete staviti ovako pa presaviti i napraviti odmah dvije latice, pa čak i tri. Evo, otprilike tako i izgleda, tako latice su te veličine, da mogu na dijelu papira ispasti tri latice. Evo, sad već imamo tri latice i tako napravite odmah u startu da imate što više pripremljenih latica, jer kad počnete izradu, onda ne morate više se igrati s tim. Za početak prvo moramo napraviti ovaj dio stabljike koji je najvažniji i pravi se od zelenog papira, s tim što stavite za početak štapić za ražnjiće i krenete od vrha motati. Znači, motate štapić što sitnije i što bliže štapiću da bude što čvršći, jer je bitno da ta stabljika bude čvrsta kako ne bi padala i ne bi se lomila. Kad zavrnete do kraja, znači imate sad, nekad možete lijepiti još i uz put, što nije loše, ali nekad je dovoljno, mislim koliko ste brzi, jer morate držati jako čvrsto, evo sad se meni dogodilo, što će vam se često događati, i onda morate samo zalijepiti taj rub. Evo, pošto mi se ovo dogodilo, morat ću ponovo, ali da ne gubimo puno vrijeme, možemo isprobati isto što će se sigurno i vama događati. Znači, motajte ga na tvrdoj podlozi, namažite ljepilo i onda ga zalijepite. Tu morate malo pridržati dok se to ne zalijepi jako dobro, jer je to važno da bude zalijepljeno, sve ovisi i važno je da bude dobro ljepilo. Ja sada ne čekamo dok se ovo zalijepi,
skinete ovako jedan vrh, dio ovoga, ove stabljike, kao što se, evo, ostavit ćemo ga na strani, on će već biti. Ali ja zato tu već imam pripremljeni, odnosno ova je sljedeća faza, gdje morate na vrhu tog ovoga stabljike izrezati 1 cm na svakih 3-4 mm, koliko napravite više tih dijelova, znači 4 je najbolje da imate ova podloge na koje ćete onda lijepiti i onda ih presavinete ovako. I na tu podlogu ćete lijepiti latice. Znači, to je ovaj dio. Vidite kako je tu zalijepljeno? To je znači pripremljena stabljika. A sad idemo sa laticama. Znači, one latice koje smo izrezali, uzmemo ih. Tulipan ima 6 latica, tako ćemo i mi napraviti 6 latica koje ćemo slagati 3x3 i onda spojiti sve i napraviti ovaj dio tulipana. Ovako, znači na ovu podlogu, ovu laticu, ćemo namazati ljepilo na jednu stranu, a drugu ćemo stranu presaviti na to ljepilo i spojiti. Evo ga, dobili smo jedan dio latice. Znači, jednu laticu smo dobili. To ćemo ponoviti sa svim ostalim laticama. Vi ćete podešavati, vidjet ćete i sami. Znači, 1, 2. Ovo ste vidjeli, prerezana je do malo manje od pola latica, da se ona može ovako složiti u samu polukružnu laticu. Evo. Vrlo je jednostavno, nije puno posla, nije komplicirano. To su 4. Evo je latica. Dobro je to malo pričekati da se bolje osuši. Za ovu prigodu mi ćemo to malo ubrzati, pa nećemo čekati skroz sušenje, nego ćemo polako malo obrisati od ljepila prste, jer se znaju ljepiti po papiru, pa onda to izgleda ružno. Znači, sljedeća faza je povezati te latice. Opet sa ljepilom, naravno. 1, 2. Treća latica. Evo vidite, sad ste već dobili pola cvijeta. Znači, moramo ga malo još obogatiti jer je ovo premalo. Pa ćemo staviti još latica. Pošto ljepilo malo treba duže. Vlažno. I još ćemo jednu laticu staviti unutar. Vi ih možete ili unutra ili izvana,
To će ovisiti onda koliko je rascvjetan tulipan, ako ga više skupite, on će biti zatvoreniji, a ako ga više otvorite, on će biti otvoren, procvjetali. Znači, na ovu stabljiku na kojoj smo napravili ove držače, da kažem podlogice, njih ćemo namazati sa ljepilom. I ovdje ćemo isto tako namazati, ne znamo baš gdje će doći, pa ćemo cijelu, taj to se dno i onako ne vidi. Kada radite sa ovim ljepilom koje je, morate čekati malo da se osuši, onda malo pričekate, a ako imate ovo ljepilo, stavite ga jednostavno ovako. Svejedno to treba malo pričekati jer sušenje ipak traje i da bi cvijet bio stabilniji, morate ipak malo čekati sa tim sušenjem da idete u dalje faze, pa onda radite fazu po fazu. Evo, to je sad jedan tulipan, malo ga čak evo podesimo da je na sredini. On je procvjetali. Jedan dio, sljedeći dio koji treba napraviti su naravno listići koje ćemo staviti, jer tulipan ima malo širi listić, i odnosno uski i dugački listić koji možete, kao što je tu, malo ga još modificirati kad ga zalijepite. Evo, ja imam izrezani. Ovo ćemo, opa, da, to je uvijek problem. Treba malo pričekati. Da se osuši taj dio. Izrezati list možete, znači ostavite trakice od ovog zelenog materijala koji, papira koji imate, i uvijek možete napraviti nekoliko listića koje ćete poslije koristiti. To vam je bez obzira kako ispadne. Znači, napravite jedan, morate ga isto tako dobro namazati, jedan dio zalijepite, a drugi dio naravno ostane nezalijepljen, to je list, koji još sa škaricama malo ga izvijete da on ima eto neku malo formu listića. To je to. Možete još jedan listić staviti i onda on ima punu formu pravoga tulipana. Evo, događa se ono što radimo kad je, ako ljepilo još nije dovoljno suho, a nije. Znači, treba pričekati, raditi fazu po fazu, i onda će se taj dio, evo ga, samo što da moramo čekati da se posuši. To je to. Kada skupite cijeli buket ovakvih lijepih tulipana, izgledat će kao da vam je stiglo proljeće. Inače, ovo je udruga za pomoć osobama sa intelektualnim oštećenjima Zagreb, klub Vjeverica, gdje trenutno naši korisnici se ne nalaze, ali u jedno normalno vrijeme mi ovdje radimo puno ovakvih lijepih stvari. Osim ovoga, tu je bezbroj raznih reciklažnih radionica gdje mi provodimo, što lijepo provodimo svoje vrijeme. Ja sam Biserka Kopčok, zaposlenica u ovom udruzi. Inače, radim sa mobilnim timom, ali evo, pomažem i u ovim radionicama. Hvala.